Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvala Isusu i Mariji, poštovani slušatelji. Srdačan pozdrav na početku nove emisije Kome da idemo, emisije Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije u kojoj aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec je glavna urednica, kolega Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjanić, te sam za vas pripremio i vodim današnju emisiju. Četvrta je Vazmena nedjelja. Krist nam u današnjem evanđelju preko Svetog Ivana poručuje kako ovce njegove slušaju njegov glas. Ja im dajem život vječni, te neće propasti. Slušamo između ostaloga danas u Ivanovom evanđelju. Što nam je činiti da u ovom šumu modernog društva Isusov glas uistinu dopre do nas? Kako razumjeti gospodinove riječi da su on i njegov otac jedno? Zanimljive su teme o kojima ćemo promišljati, te nada sve pitanja na koja ćemo pokušati dati odgovore. Uskoro nam u studiju stiže dobro nam znani gost, velečasni Tihomir Kosec, povjerenik za pastoral mladih u našoj biskupiji. No prije susreta i siguran sam ugodnog razgovora s velečasnim Tihomirom, slušamo skladbu Nađeni Bog u interpretaciji Don Antona Šuljića. Traži Boga mišlju u praznini, u kojoj se miso tamna sjenka gubi. Uzate Bog je uvijek u blizini, u stvarima oko tebe, u zvuku i muku. Bog ti je uvijek najbliži od svega. Diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz jednog dragog lica i plaši te iz svake stvari, nema tajne. Bog ti je uvijek najbliži od svega. Diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz jednog dragog lica i plaši te iz svake stvari, nema tajne. Pružaj miso u praznu daljinu, uzate Bog je, otvori sva čula. Na tebe svjetlost sljetnog neba pljušti. Bog oko tebe sja treperi, miriše i šušti. Bog ti je uvijek najbliži od svega. Diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz jednog dragog lica i plaši te i svake stvari, nema tajne. Bog ti je uvijek
najbliži od svega. Diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz jednog dragog lica. I plašite i svake stvari, nema tajne. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus: ovce moje slušaju glas moj, ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ograbiti iz moje ruke. Otac moj koji mi ih dade, veći je od svih i nitko ih ne može ograbiti iz ruke očeve. Ja i otac jedno smo. Kome da idemo? Dobrodošli nazad, poštovani slušatelji. Slušate emisiju Kome da idemo. A u studiju pozdravljam uvijek rado viđenog i slušanog gosta, velečasnog Tihomira Koseca. Velečasni Tihomire, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen, dobro vas našao. Evanđelist Ivan nam prenosi Isusove riječi da njegove ovce slušaju njegov glas. Kako pročistiti naš, nazovimo ga, komunikacijski kanal 21. stoljeća, da Isusov glas uistinu dopre do nas? Trebali bismo pitati ovdje nekoga komunikologa. Ono, vrlo teško pitanje, moram priznati, zato jer je slušanje danas postalo izuzetno teško, osim glazbe, jasno, koju mladi vole slušati. Ovo slušanje, govorenje je teško i zahtjevno, pa možda samo jedna mala crtica. Zanimljivo je zašto se evanđelje pjeva, ili evanđelje bi se trebalo pjevati, pa možda bi, evo ga, u tom smislu probudilo nekakvu emociju, već bi tu bilo nešto na tragu. Ali ono što je danas zapravo važno znati, da je dijalog, a Isus poziva dijalog, je izuzetno težak. Mi najčešće vodimo monolog u dvoje, ne vodimo dijalog, jer je teško čuti drugu osobu, teško se približiti drugoj osobi. U tom smislu treba imati poštovanje, one elementarne ljubavi, da bismo mogli onda druga čuti, a to onda znači treba biti i poniznijim, stvarno se uživjeti u to što mi netko želi reći, pa kako god da to na prvo bilo možda i nestvarno. Pa evo, vidimo kad djeca govore svojim roditeljima, oni govore nekim svojim osjećajima, oni govore nekoj svojoj mašti koja je nestvarna, međutim roditelji ih vole, pa ih onda slušaju. Evo, na taj način bismo možda trebali nekako doživjeti i Božju riječ, koja je krajnje jednostavna, a s druge strane izuzetno duboka, jer progovara onoj suštini koja je danas nekako čovjeku uspjela pobjeći, odnosno ne, čovjek je ne dohvaća. Mislim da na tom tragu treba graditi i tu kulturu, prije svega kulturu slušanja. Evo, kada nam Gospodin kaže da su on i njegov otac jedno, što točno po time misli? Pa, ovdje je važno, možda ono čisto sa nekakve, nazovimo teološke strane, reći da su u svojoj biti Isus i Bog Otac, znamo da je to i Duh Sveti, jedno, ali rekao bi da su oni jedno i u brizi za čovjeka. Slika dobroga pastira Židovima, Izraelcima je poznata i u Starom Zavjetu. U Isusu se taj kontinuitet između, dakle, Starog Zavjeta, to jest Boga Oca koji kao pastir prilazi do svojoj djeci, nazovimo to tako, odnosno tim svojim ovcama, nastavlja upravo u Isusu, koji pokazuje na pravi način da je spreman ići i u smrt za čovjeka. To je Bog prema čovjeku, to je Isus prema čovjeku, u tome su oni jedno. Evo, Isus nam poručuje kako njegove ovce nitko neće ugrabiti iz njegovih ruku. Veličasni Tihomire, ovo je jedna više nego ohrabrujuća poruka za svakoga od nas. Da, pa upravo danas kada se događaju krađe na svim područjima, a najgora krađa svih krađa je krađa ljudskih umova i ljudskih srdaca. Ovo je, kako ste rekli, i više nego ohrabrujuće, i zato evo moja nekako zadnja rečenica u tom smislu je: budite s Isusom i svoje srce ćete naći u njemu, a ako je vaše srce u njemu, ma gdje god bili, na sigurnom ste. Veličasni Kosec, hvala vam na ovim krasnim porukama i poticajnim riječima. Hvala i vama. Poštovani slušatelji, svakako ne bismo smjeli zaboraviti spomenuti kako danas, na četvrtu uskrsnu nedjelju, Crkva obilježava Svjetski molitveni dan za duhovna zvanja.
Tradicionalno se tim povodom u našoj Varaždinskoj biskupiji organizira festival Dobroga pastira, ove godine po 14. puta. Dakle, danas, od 16 sati, Dom kulture u Sračincu. Svi koji stignete, nećete požaliti. Dođite da zajedno pjesmom i molitvom slavimo Gospodina. Vidimo se. A u nastavku vam donosimo prigodnu molitvu za duhovna zvanja svetog pape Ivana Pavla II. Gospodine Isuse, dobri pastiru, koji si darovao svoj život da bi svi imali život, podaj nama, vjerničkoj zajednici prosutoj po cijelom svijetu, puninu toga života i daj da postanemo sposobni svjedočiti ga i drugima ga navještati. Gospodine Isuse, podaj puninu svoga života svim osobama koje su tebi posvećene, posvećene službi crkve, nek budu radosne u svom darivanju, neumorne u svom služenju, velikodušne u svojoj žrtvi i njihov primjer neka otvara druga srca da poslušaju i slijede tvoj poziv. Gospodine Isuse, podaj puninu svoga života kršćanskim obiteljima, da budu žarke u vjeri i u crkvenom služenju i da pospješuju tako nastanak i razvoj novih posvećenih zvanja. Gospodine Isuse, podaj puninu svoga života svim ljudima, naročito mladićima i djevojkama koje pozivaš u svoju službu. Prosvijetli ih kod izbora, podrži ih u vjernosti, učini da budu hrabri i spremni darovati svoj život po tvom primjeru, da bi drugi imali život. Amen. Poštovani slušatelji, hvala vam na pozornosti. Želimo vam blagoslovljenu nedjelju te uspješan i plodonosan novi radni tjedan. Slušamo se ponovno za tjedan dana, a prije rastanka donosimo još malo glazbe. Za kraj ovotjedne emisije svira nam i pjeva bogoslovski bend Sirah i to skladbu S tobom ne bojim se, koju su izvali na lanjskom Uskrsfestu u zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Lijepi pozdrav! Moja sigurnost, Gospod moj, spasitelj. Na svijetu tom, ja samo tebi potpuno vjerujem. Uz mene si, kad je noć, kad sam životom razočaran. Nosiš me, kad sam bos, i uhvatiš me svaki put kad padne. Moj dobri pastir, tražiš me kad odlutam. Učiš me kako da ljubim, teško je, ne mogu sam. I kad me svi ostave i kada tražim smisao, shvatim da sve bit će dobro ako život povjerim. Snage svaki dan da hvalim te, jer ti si vrijedan i jedini si slave dostojan. Slavim te, moj si grijeh na sebe uzeo. Ljubim te, moj si plač i smijeh pretvorio. Nadahnjuješ, Gospode,
kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.